Dame i gospodo, narodna poslovica kaže tko laže taj krade. Ovih dana, a u slučaju Geodetskog fakulteta i isplata Geodetskom fakultetu u Zagrebu, premijer Plenković i ministrica Nine Obuljen Koržinek uhvaćeni su u otvorenoj laži. Iz tog razloga uputila sam dopis europskoj tužiteljici Lauri Kövesi jer u navedenu korupciju osobno je upetljana ministrica kulture Nine Obuljen Koržinek, koju Plenković protupravnim pritiscima na pravosudna tijela pokušava zaštititi od kaznenoga progona. Premijer Plenković kao i ministrica Obuljen Koržinek svim snagama pokušavaju ukradene novce proglasiti hrvatskim novcima, a ne europskim sredstvima. Dakle, na 800.000 eura koje je ministrica Obuljen Koržinek isplatila Geodetskom fakultetu, ukradeno je 590.000 eura. Dakle, 70% sredstava i više od toga. S tim novcima vodeći ljudi iz Geodetskog fakulteta gradili su sebi vikendice i činili ostale zlouporabe. Ali Andreju Plenkoviću i Nini Obuljen Koržinek nije problem što je ukradeno 590.000 eura, već im je jedino bitno da to ne bude u nadležnosti europskog tužiteljstva. Andrej Plenković time poručuje hrvatskoj javnosti, hrvatski se novci mogu ukrasti, ali europski ne mogu. Jer Plenkoviću je isključivo bitno da to bude u nadležnosti DORH-a, koji on ima osobno pod kontrolom i to naravno protupravno, protivno Ustavu i protivno ugovoru o Europskoj uniji. Jer sjetimo se slučaja Plenkovićeve ministrice Gabrijele Žalac. Na softveru vrijednom 3 milijuna kuna ukrade se 10 milijuna kuna. A Hrvatsko državno odvjetništvo kaže sve je u redu. No kad se pojavilo europsko tužiteljstvo, gospođa Žalac bila je uhićena. Plenkovićev sustav je toliko duboko ogrezao u kriminal da više ni ne pokušavaju sakriti tragove kriminala. Jedino što je moćnicima u Hrvatskoj bitno jest da državne institucije te pravosudni poredak ostanu blokirani kako bi kriminalna djela ostala skrivena i kako bi se dalje moglo krasti. To što je sustav u Hrvatskoj u slobodnome padu, što nam se zdravstvo raspada, što čak i djeca moraju plaćati recepte iako imamo jednu od najviših stopa izdvajanja iz plaća za zdravstvo, to što su nam fakulteti i škole u velikom dijelu u raspadajućem stanju, što unatoč demografskom slomu Hrvatska uopće nema demografskih mjera, kao i svi ostali problemi hrvatskih građana Plenkovića, Milanovića, Grbina, Domovinski pokret ili Možemo uopće ne zanimaju. Navedenim političkim akterima bitno je zabavljati javnost s ideološkim prepucavanjima, a u naravi stvari svi navedeni vode istu politiku, politiku zaštite korupcije i obespravljivanja svoga naroda. Jer od ključnih političkih aktera nećete čuti stvarno stanje o državnim financijama, ni o radu HNB-a, ni o radu Agencije za zaštitu tržišnog natjecanja, ni sudova, ni DORH-a. Kada pogledamo korupciju u slučaju Ministarstva kulture i Geodetskog fakulteta, onda vidimo potpuni poremećaj vladajućih struktura. Riječ je o ljudskoj i moralnoj deformaciji vladajućih struktura u Hrvatskoj. Razina gramzljivosti i lopovluka Plenkovićevih struktura prešla je svaku mjeru. Zato je temeljni i sveti cilj svih demokratski i slobodno mislećih ljudi, desnih ili lijevih, konzervativnih ili liberalnih, uspostava vladavine prava i neovisnog pravosuđa koje će djelovati po zakonu u interesu hrvatskih građana. Zato moramo koristiti sve instrumente koje nam stoje na raspolaganju kako bismo pobijedili korupciju, a korumpirane strukture maknuli s pozicija, te ih procesuirali kako to zakoni i nalažu. Na slučaju Geodetskog fakulteta vidimo da se korupcija u Hrvatskoj potpuno otela kontroli. Znači ovdje više nije riječ o 5 ili 10% provizije, ovdje je riječ o 70 ili 80%. I sada si možemo samo zamisliti koliko se u Hrvatskoj ukrade novca poreznih obveznika. A ta krađa premijeru Plenkoviću nije sporna. Njemu je samo bitno da ta krađa ima zaštitu njegovog državnog odvjetništva. To bezvlašće i opće zlouporabe u organizaciji zaštiti Plenkovićeve vlade rezultirale su time da je samo od početka ove godine smrznuto povrće poskupjelo za 40%, jaja za 38%, a šećer za 33%. Dakle, hrvatski građani izloženi su doslovno agresiji, bezvlašća i korupcije, a politički dužnosnici svađaju se oko izgleda plakata,
tko je kome pružio ruku i glume ideološke podjele, a u biti su svi pod istim kišobranom. I jedino što im je bitno jest to da se zakoni ne primjenjuju i da budu zaštićeni u svojim zlouporabama i u svojoj gramzljivosti. Upravo iz navedenih razloga spomenut ću i sramotu koja se zove djelovanje Hrvatskoga sabora. To pravno nasilje i blokiranje svakog demokratskog dijaloga koje predvodi Plenkovićev i Sanaderov referent Gordan Jandroković jest dokaz terminalne faze ovog korumpiranog sustava. Jandroković doista misli da će primitivnim smicalicama i zabranom govora u Saboru spriječiti istinu, koja će njega i Plenkovića i ostale pomesti s političke scene. Dakle, u Hrvatskoj je jednostavno zaopisati stanje u kojem se nalazimo. U Hrvatskoj postoji ogromna većina građana koja živi od svojega rada, koja plaća previsoke poreze i koja je sustavno izložena obespravljenosti. A na drugoj strani je brojčano mala skupina političko-gospodarskih moćnika uvezanih s pravosuđem i s medijima za koje ne vrijede zakoni i kojima je korupcionaški apetit sve veći i veći. A hrvatski građani i hrvatska država za njih su platforma za njihovo protupravno bogaćenje. Zato je Hrvatska pred izborom između rada, reda, morala i europskih vrijednosti i Hrvatske današnjih struktura, a to je bezvlašće, nepravda i balkansko-lopovska močvara. Zato pozivam sve da izaberu europsku, poštenu i uljuđenu Hrvatsku. Hvala vam lijepa.